suzdržavat od toga da izjavljujete da ćete biti premijer, jer je to ono na što je danas upozorio? Suzdržavat ću se od toga da ću biti premijer, nego ću govoriti da ću biti uskoro premijer. Treća jer premijer nije dovoljno jasno, ne? Ili da ću opet biti premijer, jer ja sam odriješen, ja sam dobio odriješnicu, kao u trgovačkom društvu ili kao u hramu. Dakle, mene su Hrvati, hrvatski ljudi, građani, odriješili kad su me izabrali kao najlošijeg premijera u povijesti Hrvatske za predsjednika. I to je dokaz da narod ne zna. Narod treba preodgovoriti. Zato je HDZ. Oni su zbog toga tu. Promjene kroz Treću republiku? Kaj? Promjene kroz Treću republiku? Oni će zahtijevati ustavne promjene iz iskustva. Znam da je to jako teško. I tu vrstu ono, zanosa i entuzijazma sam izgubio, ali nisam izgubio iskustvo, njega sam dobio. Naprimjer, 2010. godine sam ja pisao odredbe o Ustavu, o izboru ustavnih sudaca. Tada smo uveli model da ih se bira dvotrećinskom većinom. Treba probati, činilo bi se da je to način da napravimo kvalitetu. Vrag, još gore. Još gore. Dakle, sud se politizirao do stelarnih proporcija. Ne može gore. Dakle, ne ide kad ih biraš običnom većinom, ti su čak bili pristojni. Ovi, kad su se udružili, su se počeli ponašati kao što vidite da se ponašaju i tu će trebati neke promjene. Koje? Vojna tajna.